Da sa zadovoljstvom utvrdim da su svi pripadnici borbene skupine 24. Dobrovoljačke pukovnije sretno stigli u naš Čakovec. Druga pješačka bojna 24. Dobrovoljačke pukovnije obavljala je zadaću u sklopu borbenih akcija operacije Oluja na području Dubice i Kostajnice na zauzimanju položaja državne granice Republike Hrvatske i kasnije na čuvanju te granice. Zadaće su obavljene vrlo uspješno, bez gubitaka, sa jednim ranjenikom i postrojba se sretno, nakon uspješno obavljene zadaće, vratila kući.